rezime naših današnjih dva sata rasprave je otprilike sljedeći. Prvo, komparativno gledajući, Hrvatska je u ovoj fazi izrazito dobro reagirala. Poduzeli smo pravovremene mjere, poprilično restriktivne mjere koje su rezultirale sa sporim širenjem zaraze, sa prilično, nažalost, za ovih naših 16 sugrađana koji su preminili, ali ipak niskom stopom smrtnosti u ovih prvih nekoliko tjedana epidemije koliko postoji u Republici Hrvatskoj. Ono što je važno, čuli smo procjene znanstvenika o tome kako izgleda optika Hrvatske sa usporedbom sa nekim drugim zemljama i onima koji su mnogo bogatiji od nas, koji imaju i jaču akademsku zajednicu, istraživačke centre i snažnije zdravstvene sustave i u konačnici više sredstava na raspolaganju. I s te strane možemo reći da je čitava naša strategija od samoga početka, od kada smo prepoznali problem u Kini, a to je bilo praktički na samom početku siječnja, reagirali dobro i reagirali ispravno. Izazovi koji su pred nama su, po mom sudu, u tri aspekta. Jedan je da nastavimo sa politikom koja neće dovesti do bilo kakvoga problema u okviru zdravstvenog sustava. Dakle, to je ono što je najbitnije i iskustva drugih upravo o tome govore. To znači da moramo nastaviti i sa nabavom kvalitetne zaštitne opreme, da moramo zahvaliti požrtvovnosti naših liječnika, medicinskih sestara, cijeloga zdravstvenog osoblja, da isto tako u ovoj fazi moramo još provoditi restriktivne mjere, naravno kalibrirajući ih sukladno potrebama i hrvatskog gospodarstva i normalnom, što normalnijem funkcioniranju ključnih vitalnih aktivnosti, gdje mislim da smo za sada uspjeli postići dobar balans. Naš je cilj da sve te mjere relaksiranja budu primjerene ipak epidemiološkim i procjenama i preporukama, da ne bi slučajno sa prenaglim relaksiranjem došlo do širenja zaraze i povećanja broja oboljelih. Dakle, tu moramo vrlo pažljivo procjenjivati. Treći je dugoročni aspekt, gdje naravno očekujemo da najrazvijenije zemlje koje predvode trenutno u istraživanjima naprave konkretne verificirane iskorake i kada je riječ o eventualnom pronalasku lijeka ili pak cjepiva kada je riječ o ovoj novoj verziji koronavirusa, dakle COVID-19. To je ono što je po našem dubokom uvjerenju najbitnije. Ja želim apelirati na sve naše sugrađane da se i dalje ponašaju ovako odgovorno kao što je to bilo do sada. Moramo zaista biti ponosni koliko smo kao narod, kao svi građani, dobro razumjeli prijetnju koja nam prijeti. Dakle, to je ono što je jako dobro i s te strane je ta samodisciplina, odgovornost ključna. Pozivam još jednom da poklonite povjerenje i vlastima i stručnjacima koji su ovo uključeni. Mislim da smo do sada napravili kvalitetne odabire i da kada zajedno gledamo sve mjere koje su zdravstvenog pa sigurnosnog karaktera sa paketom gospodarskih pa i socijalnih mjera, možemo reći da smo zaokružili čitav paket.